Ako nas je oblačno da povlasnim, da će biti 3 dana. Nataša? Molim. Aha, mene zove sam. Ne, ja sam Beko. Pa, dobro, sad će spasiti. Ima nas tu i evo i sam brate tu i to je to. Da, sad će Filip pričat o metalskoj mreži. Da je završao sve. Vi ste na putu? Pa nema puno, može slobodno puno, ne morate se ništa uvijek. Kad dođeš, dođeš. Ja se ću doći u 10. Ajde, tako. Mi su rekli da se više donese. A je tipo sendviče danas čekaju. Neko da mogu da se Ne može u lepini. Evo je naša, isto ko mi. Neću ovdje. Mi člani od ovdje. Izvolite. Može. Sljedeće predavanje bit će o Hrvatskoj meteorskoj mreži i meteorima općenito. Sadržaj nekako. Znači, meteori, što su meteori? Zvijezde padalice, kao što ih znamo. Znači, to su sitne čestice koje ulijeću velikim brzinama u zemljenu atmosferu od 10 do 72 km u sekundi. Čestice su obično par grama težine i par milimetara, samo u promjeru mogu biti par metara, obično su to onda meteoriti. I ulijeću ogromnim brzinama, za usporedu to su brzine od 230-240 km na sat. Znači, čestica nema jako veliku kinetičku energiju, te mi vidimo svijetli trag. Što? 10-40 tisuća kilometara. Da, pa to sam rekao. Nisam. Ajde, prišljena. 1000 km na sat, da. Još ih znaju nazivati nebeske krijesnice ili proletuše. Ovdje vidite usporedbu, znači meteoroid je čestica ili tijelo dok je u svemiru. Kada ulazi u atmosferu i sagoriva u atmosferi naziva se meteor, znači to je ta svjetlosna pojava koju mi vidimo. A ako padne, ako preživi let kroz atmosferu, naziva se meteorit. Ovdje vidite, možete vidjeti usporedbu. Trizla. I ako padne, imamo ovako nešto. Obično su to sitne čestice jako i kada padne to je spaljen kamen, o tom će biti još riječi poslije. Znači, odakle potječu meteori? Potječu obično od kometa. Znači, komet možemo zamisliti kao prljavu grudu snijega. Dolaze iz najdaljih dijelova sunčevog sustava, daleko iza orbite Neptuna, Plutona. Te ako im se poremeti putanja uslijed nekih gravitacijskih utjecaja, poglavito Jupitera, mogu doći u ovaj naš unutrašnji dio sunčevog sustava, te sitne čestice, ako ulete u zemljenu atmosferu, znači imamo meteore. Meteorske kiše, zapravo njihova takozvana roditeljska tijela su kometi. Znači imamo Perseide, kao što znate, Leonide, Geminide i tako dalje. A mogu potjecati i od asteroida. Znači imamo asteroide u glavnom asteroidnom pojasu između Marsa i Jupitera, te se oni također uslijed gravitacijskih utjecaja okolnih planeta, najviše Jupitera, orbite im se mijenjaju, sudaraju se, mijenjaju se putanje, te ako dođu na putanju sa Zemljom, imamo opet meteor. Sad ovdje imamo razvoj meteorskog roja ili vlakna. Znači, na početku, nakon jedne revolucije kometa, sve čestice su skupljene na putanji. A vidimo, nakon jako puno revolucija, obilaska oko Sunca, putanja se uslijed utjecaja raznih se rasprši po cijeloj putanji, te je onda aktivnost zna biti različita. Kao što znate, 1999. godine, 1999. Leonidi su imali jako veliku aktivnost jer smo pogodili, Zemlja je pogodila taj dio meteorskog vlakna.
Ovdje imamo još sliku drvoreza iz 1866. godine, gdje su mogli vidjeti čak oko 1000 meteora na sat ili tako nešto. Jednostavno ih nisu mogli prebrojati zapravo, prebrojavali su ih tako da su zamagnuli glavom i po nebu i koliko su ih uspjeli vidjeti, toliko su ih nabrojali. Znači, takva aktivnost se ponavlja otprilike svakih 33 godine. Opet, i svake 33 godine ona može biti jača ili slabija. I ovdje isto vidimo i kako to izgleda nakon 4-5 revolucija, koliko se zapravo raskoči po cijeloj putanji. Sad, da uopće dobijemo dojam na kojim visinama oni izgaraju, gdje su munje u odnosu na to i ostale atmosferske pojave. Znači, na visinama od 80 do 130 km izgaraju, a da bi pali, to jest da bi bili meteoriti, morali bi proći skroz do 30-40 km duboko u atmosferu da bi pali, da bi prestao djelovati utjecaj atmosfere. Znači, vidimo munje da su puno niže troposfera i ovim spritovima bit će isto riječi kasnije. Sad, meteor u atmosferi, znači on ulazi pod velikom brzinom i ima ogromnu kinetičku energiju. Zbog toga stvara udarni val naprijed, čija temperatura može biti oko 10.000 Celzijevih stupnjeva i kada ulijeće u atmosferu, zbog velike kinetičke energije ionizira okolni zrak, te mi to onda vidimo kao svjetlosnu pojavu. Zanimljiva je metoda promatranja radio metodom, znači svaka amaterska stanica može to promatrati, moramo imati samo dvije stanice koje su daleko barem 1000 km ili tako nešto, da su ispod horizonta da se ne ometaju signali. Znači signal se odbije i ova druga stanica dobije zabilježen meteor. Znači meteor, ako prođe kroz atmosferu, ako je dovoljno veliki, opet zavisi od kojeg je materijala, može biti od leda, opet može biti od željeza. On pada, to se naziva tamni led. To je zapravo slobodni pad i on kada padne na zemlju, on obično bude hladan, obično iz filmova. Kada je gledamo, mislimo on je vruć kad padne ili šta ja znam, i da se zabije, ne znam kako zemlju, on zapravo padne slobodnim padom. I to je problem određivanja mjesta pada, jer utječe puno faktora na to, od visokih vjetrova do, ne znam, 100 stvari utječe. Te je teško odrediti taj luk pada. I o tom će biti riječ kasnije. Sad meteoriti. Kako izgledaju? Obično izgledaju spaljeni sa rupama po sebi. Sledimo na podjelu. Kondriti, to su najčešći kuglice silikata od kojih su nastali planeti, isto tako tamni. Zatim akondriti, to je materijal pretopljen u protoplanetima, vrlo su rijetki. Onda palasiti, kristali olivina okruženi legurom željeza i nikla s ruba jezgre. Asteroida, znači oni kad se obrade i izbruse, koriste se često kao nakit. Također su vrlo rijetki, vidite dobijete ovako nešto na kraju i to se obično prodaje. Mezosideriti, miješaju na kamene i legure željeza, znači to su oni kameno-željezni. I željezni meteoriti, legura željeza i nikla. Ovo što vidite ovdje su Winmarch-Tetove figure, one su karakteristične za željezne meteorite i one su zapravo otkrivene na Hrašćanskom meteoritu koji je pao u Hrvatskom Zagorju. Biće o padovima u Hrvatskoj još riječi. Potraga. Obično se traže u pustinjama, zato što jednostavnije ih je naći. Pijesku. Imali su par ekspedicija na Antarktiku, isto su našli, ne znam sad točno koliko. Ima dosta ljudi, ne znam, organizacija cijelih koji se bave samo potragom za meteoritima, ali ne u znanstvene svrhe, nego u komercijalne. Znači oni idu, probaju naći meteorit. Sad kad je bio slučaj u Sudanu, što su pokupili meteorit, nakon toga su još